Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Energetski info, autor Josipa Andrić, Energije u julu. Jul je energetski najmoćniji mjesec u ovoj godini i energije koje su pristigle i one koje će pristići osjećat će se do kraja oktobra intenzivno, ali njihovo djelovanje će trajati do početka proljeća iduće godine. Ovo su energije koje mijenjaju život, kako individualno, tako i kolektivno, i svakako, događaji inicirani ovim energijama dugo će se pamtiti. Juli će obilježiti nekoliko jakih i različitih energija i nekako će sve one djelovati u sinhronicitetu, a mnogima će biti izazov integrirati i izbalansirati ove energije kako bi se mogli nositi s njima i kako bi mogli ostati u svom unutarnjem centru. Osnovna energija koja će dominirati i koju će svi shvatiti tek krajem oktobra je energija oslobađanja. Sljedeća značajna energija koju će svi osjetiti, a već neki i osjećaju, jeste energija usporavanja i svako će je doživjeti na svoj način. Negdje oko 20. jula mnogi će biti usporeni različitim preprekama i poteškoćama oko realiziranja nečega ili dovršavanja nečega. Neki će se pak osjećati usporeno i tromo, pomalo lijeno. Zapravo ova energija jeste tu kako bi usporili malo, kako bi vas potaknula da se posvetite sebi, da se povežete sa sobom, svojim višim ja i svojim centrom, kako bi se pripremili za ubrzanje koje slijedi. Sljedeća snažna energija je buntovnička, revolucionarna i vrlo nepredvidiva. Ova energija nosi velike promjene, kako kolektivno, tako i individualno. Sa ovom energijom ništa neće biti kako ste planirali i zamislili. Zapravo sve će ići u potpuno neočekivanom smjeru na nekom životnom području. Što znači da individualno svima donose promjene na nekom životnom području, htjeli to ili ne. Promjene će se događati i dolazi iz više perspektive. Ove energije će jasno pokazati da ne postoji sigurnost tamo gdje ste navezani i uljuljkani u sigurnosti. Zapravo svakoga koji je u zoni komfora dobro će protresti kako bi izašao iz te zone. Naravno, promjene će biti vrlo iznenadne, nekim šokantne i svakako nepredviđene, da bi kasnije u oktobru shvatili da je to najbolje što vam se u životu i dogodilo. Naravno, neki će promjene dočekati raširenih ruku, pogotovo oni koji se na nekom životnom području osjećaju zaglavljeno duži period. Zapravo ove energije će jasno svima pokazati da ne postoje garancije u životu, da trebaju prihvatiti promjene koje su njihov rast i evolucija. Tu je i vrlo napeta, agresivna i zapaljiva energija, pa bi svi trebali biti na oprezu, ne ulaziti u sukobe i rasprave, a kako je ovo i borbena energija, kod mnogih će se manifestirati i na način da će voditi borbu, odnosno truditi se da se izbore sa financijama, poslom i materijalnim, ali bi i trebali biti oprezni jer su moguće i štete, gubici pa i različiti kvarovi. Ipak ove energije promjena nose novu mogućnost, nove prilike, pogotovo prilike i ideje iz prošlosti, koje nekada nisu mogli se realizovati, sada će dobiti novu šansu i novu priliku. Ovo su snažne energije buđenja, povezivanja sa božanskim i energije koje nose snažan pomak svijesti. Svi će otpustiti nešto staro, stari sistem vrijednosti vjerovanja, stare obrasce življenja. Nakon ovih usporavanja koje su upravo prisutne, dolazi do naglog ubrzanja i u individualnim životima i u kolektivu. Iznenađenja, preokreti, događaji, vijesti, promjene, nekima bi mogli biti šokantni, neočekivani, haotični, pa će tako mnogi na početku osjetiti neizvjesnost, nesigurnost pa i strahove. Mnogi će biti zabrinuti za svoje vrijednosti, za ono što posjeduju, za financije i za preživljavanje, a najviše uslijed kolektivnih događaja.
Ključna svrha ovih energija nije samo oslobađanje, rast i evolucija, nego da ljudi shvate da nije prava vrijednost materijalno, nego da shvate svoju vlastitu vrijednost i vrijednost svog postojanja, jer ove energije će se pobrinuti za sve fundamentalne potrebe pojedinca, pa bez obzira na kolektivnu situaciju, na ovim našim prostorima neće biti gladi. Osim toga, pobrinut će se za svakoga ko shvati šta je zaista vrijedno da to stvori, donoseći nove prilike, okolnosti i promjene. Svrha ovih energije jeste da shvatimo šta nam zaista treba, da se oslobodimo zavisnosti i ropstva konzumerizma, pa da zatim otvorimo novo poglavlje u svom životu. Osim toga, ove energije će svima otkriti ono novo o njima, ono novo što su spremni isprobati, nova iskustva koje su spremni proživljati i nešto novo naučiti, nove talente i vještine usvojiti i svakako dati više samopouzdanja u sebe i u vlastite vrijednosti. Donosi nešto novo za što niste znali da ste sposobni ili da ćete ikada imati priliku to ostvariti. Uz ove energije otkrit ćete svoj potencijal na nekom životnom području i mogućnost veću nego ste ikada mislili da je moguće, a samim tim ove energije će vas osloboditi nečeg starog, dotrajalog i nečeg što ste prerasli. Kolektivno ove energije će se vrlo brzo manifestovati isto tako šokantno, naglo, pa će i same informacije i vijesti kod nekih izazivati nesigurnost. Zaočekivati je vrlo ozbiljne probleme u svijetu sa ekonomijom, financijama, valutama, energijom, nemiri i proteste prilično nasilne, puno nasilja na različite načine, iznenadne vremenske nepogode pa čak i veće katastrofe, odnosno potrese. Ove energije će biti pojačane i superpunim mjesecom koji je 13. jula u Jarcu. Ovoga puta će izazvati kod nekih teške i intenzivne emocije, opsesivne misli koje nikako da izbacite iz glave. Mjesec će osvijetliti nešto, dovesti do zaključka nešto što bi moglo kulminirati na području karijere, materijalnog, ali i unutar porodice kod nekih. Kod neki će izazvati podizanje strahova i strah od gubitka nečega ili nekoga, odnosno svega, no naravno, to su samo opterećavajuće misli i uglavnom će se odraziti kod onih na nižoj vibraciji. Kolektivno, ove energije mjeseca mogle bi se odraziti u obliku nekih ekstremnih vremenskih nepogoda negdje u svijetu, ali i u obliku potresa te financijskog i političkog potresa. Ipak za sve na višoj vibraciji i one koji podignu svoju vibraciju, ove energije donose ugodne i pozitivne iznenađenja, mogućnost zarade, povoljnih transakcija, priznavanje i nagrade. Ovo su i dani svakakih informacija, dezinformacija, ali kod nekih i obećanja i to onih lažnih, pa su nekima moguća i emotivna razočarenja. Šaljemo vam ljubav. Autor Josipa Andrić, YouTube kanal Moj život sa anđelima za treću dimenziju. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.